not understand, I mean, you're young, but yes. that one person can be killed for religious matter. And I want to kill. If he can't kill me, I want to kill him. When we go there, we think that he will kill us. Prijateljstvo, molim se. Nije ovo situacija da nam ponavljam neke situacije iz nama bliske prošlosti, ružne koja se desila nama. Jednostavno, ljudi koji brane djetinjstvo, mladost, sve ono što ima iza sebe, svoju djecu, svoju ženu, porodicu, majku, roditelje, nešto za što vrijedi i boriti se. To je najljepše vrijeme. Vjerujte me da sam došao u jedno razmišljanje da niste normalna generacija kao ostale generacije. Jer mi mladi opet ruku na srce nismo ništa krivi, mada neko želi ili htio biti opet nacionalista, od ovih mladi ne može toliki biti koliko može biti stariji čovjek. Samo grad, kad je grad i Srba, i Hrvata, i Bošnjaka. Vrlo često u radu sa mladim ljudima pokušajem da u njima probudim nešto lijepo, da znaju šta je zajednički život. Prijatelji, joj, najjači su. Jesu se počeli dijeliti? Gotovo.